Gospođo predsjednice. Pozdravljam poruke koje je uputio povjerenik Füle, kao i izvješće koje je pripremio kolega Preda. To izvješće zapravo šalje jednu vrlo jasnu poruku, a to je da je Europska unija spremna nastaviti s pristupnim pregovorima ukoliko Island također to bude želio. I to je zapravo prava poruka, poruka koju možda neki kolege u ovome domu koji se protive europskoj ideji neće razumjeti jer gledaju i dalje Europsku uniju kao neku impoziciju velikih sila protiv malih. Ovo je upravo dokaz da je Europska unija i u nju se ulazi dobrovoljno, da ako jedna zemlja ne želi nastaviti pregovore da tako može i odlučiti i upravo na tome smatram da se mora nastaviti upravo s tom porukom. Nema nikakvog smisla prisiljavati ovu situaciju, već poštivati volju islandskih demokratskih institucija. Hvala vam. Grazie, onorevole Picula. Grazie. Danas obilježavamo Međunarodni dan priznanja Hrvatske kada nas je priznalo svih 12 članica tadašnje Europske zajednice. To iznosim u kontekstu ove rasprave stoga jer je Island bio prva zemlja koja je priznala Hrvatsku gotovo mjesec dana ranije